U Ivancu jako puno toga prolazi ispod radara. Kolega Slunjski je sad puno toga već rekla, ono o čemu mi na svakoj sjednici gradskog vijeća upozoravamo i javno iznosimo koja je problematika i koje se tu, ajmo reći, igre događaju na području grada Ivanca. Moram vas ispraviti, mi nismo oporba. U gradskom vijeću grada Ivanca je prijašnja oporba, sada ima većinu. Dakle, u oporbi u gradskom vijeću je trenutno nezavisna lista gospodina Batinića, tako da je to je jedan od problema zašto je njemu sad teško funkcionirati i zašto on želi sve sad prebaciti na odgovornost gradskog vijeća. Uz te svoje nove vode nezavisne liste postaje politički totalno neprepoznatljiv. Nažalost, tu najviše gube građani grada Ivanca jer vidimo da projekti stoje, vrtimo se u mjestu. Mislim, gradonačelnik na 3 sjednice govori da ne može doći do župana. Ako ne može doći do župana, znači da ne možemo govoriti da može doći do nekoga u ministarstvu ili u vladi. Sve to je uzrokovao on sam. Znači, on je sam odlučio da ide u nezavisne vode iz razloga kako on naveo da on nije imao više mogućnosti napredovanja u stranci. Pa mislim, ako neko ima godinu dana do penzije, mirovine, i on se žali da ne može više napredovati i dobiti neke, ajmo reći, nove funkcije i pozicije u tom političkom prostoru, pa mislim, zakonodavac je propisao da sa 65 godina se ide u mirovinu. Mislim da neki ljudi moraju shvatiti da ima mladih ljudi, ima odgovornih ljudi koji žele raditi, koji imaju nove ideje, koji imaju političku prepoznatljivost